Da li još postoji način da ovo bude uspješna sezona za Hajduk? Postoji. Da koji je to način? Kup. Da li je to neovisno od toga kako ćeš zaključiti prvenstvo? Pa ako osvojiš kup, onda je, šta ja znam, bolje da budeš treći nego četvrti. Dobro, to je ali jasno. Ako osvojiš kup, a nisi osvojio prvenstvo, jedino je bitno kako ga nisi osvojio. Jel ga nisi osvojio tako da si ga izgubio u zadnja dva kola, što sada nije najvjerojatniji ishod te priče. Kad gledaš da je Hajduk bez trofeja od 2012. kupa, a prvenstva ko zna kad, tada je jasno da je sezona uspješna ako se osvoji kup. Osim toga, neće nogomet stati nakon ove sezone, niti će se Hajduk ugasiti nakon ove sezone, pa bi ova sezona trebala biti sezona u kojoj se ona crta jako zalomila prema gore i da se onda nastavi tako rasti još neko vrijeme. Znači, možda čak, ne umanjujem sad vrijednost tog finala kupa, dapače, mislim da je u tom finalu trofej za Hajduk imperativ i da je nemjerljivo s koliko lakše udara na sebe bi Rijeka preboljela to da izgubi finale nego Hajduk. Apsolutno. Dakle, možda čak i bitnije od toga je što će onda biti s Hajdukom dogodine. Jer ova priča koja je, ovaj kotač koji se je počeo najprije usporavati taj pad, pa se onda zaustavio, pa se počeo motati u drugom smjeru prema gore, šta god bilo, on se mora nastaviti kretati u tom smjeru, jer to je jedini pravi smisao procesa koji se događaju u zadnje vrijeme. Ali ima perspektive? Naravno da ima perspektive. Klub koji u 3 mjeseca skupi 67.000 članova, ne da ima perspektivu, nego ima šta god hoće. Ne, govorimo za teren. Da li momčad ima perspektive do godine biti još bolja, još jača, još opasnija? Ja sam duboko uvjeren da da. Okay. Ja bi se ovdje nadovezao, mislim da bi Hajduku važnije bilo uzeti kup, pa čak i po cijenu da si četvrti, nego ne uzeti kup i biti drugi. Ne samo zato što je ovo trofej, a ovo nije trofej, već iz razloga što ti osvajanje kupa ove godine znači puno više nego do sad, jer te najvjerojatnije vodi u pretkolo Evropske lige zbog ove ruske suspenzije što se dogodila, koja ti omogućava onu, ajmo reći, onaj zlatni padobran, da ako izgubiš jedno pretkolo imaš popravnu šansu da uđeš u konferencku. Što sa drugim mjestom u prvenstvu, bez osvojenog kupa, imaš samo jednu šansu. Prođeš, ispadaš, gotovo je. I tu, zašto to govorim? U kontekstu financijskog izvještaja koji je upravo izašao, gdje je ispalo da zadnje 2 godine nekih 50 milijuna kuna, nekih 6-7 milijuna eura gubitka, gdje si htio, ne htio, poprilično sada ovisan o tome, u financijskom smislu, hoćeš li igrati grupe. Jel? Konferencijska liga se dosta podcjenjuje po pitanju financija, ali tu se solidna lova može uzeti. Govorimo o 5 milijuna eura na više, ovisno o tome koliko si bodova skupio. A u konferencijskoj se da skupiti poprilično bodova s obzirom na konkurenciju. I po meni je to ključ Hajdukove, Amrić, cijele ove kalendarske godine 2022. Uzeti kup, maksimizirati šanse da igraš grupe na jesen i na taj način, spriječiti potencijalnu nekakvu rasprodaju mlađih igrača za koje bi htio, ne htio, morao napraviti ako ostaneš i bez rezultata i bez evropskog novca. Pa mislim, slažem se s tobom u potpunosti zato što ključ je da svaki klub, a pogotovo Hajduk u ovom slučaju pričamo o njemu, pronađe još neki alternativni izvor prihoda koji nije prodaja isključivo supstance, odnosno igrača. Hajduk koji je jedini imao nekakvu relevantnu, iako u ukupnom postotku ne preveliku, ali relevantnu svotu prihođenu od prodaje ulaznica je i to izgubio u vrijeme korone i tako dalje. Prema tome, tebi ostane samo da rasprodaješ. Direktna posljedica, pretpostavljam, ovoga financijskog gubitka je ulaganje u momčad, ali i ja sam renovirao kat na kući u Podgori, pa sam prošlu sezonu završio sa gubitkom, jer sam više uložio nego što sam uprihodio. Pa očekujem da ću u sljedeće godine doći u plus. To ti je ta logika. Mislim, kažem to zato što su, kad je objavljen taj naslov,
onda se pokazalo u komentarima ispod svo financijsko nerazumijevanje hrvatskog puka, što znači kad neko završi neku godinu dana u minusu, ali to sad nemamo vremena. To je više sociološka studija. Pa socioekonomska, recimo to tako. Ali da ostanem u psihosocijalnoj ovoj domeni, ti si baš poput jednog sveučilišnog profesora to krasno i racionalno objasnio vezano za to šta je bolje u smislu šta ti otvara vrata prema lakšem i boljem prihodu u budućnosti. I životu. I životu. Međutim, s emotivne strane drugačije. Postoji dio koji se zove emocije i u ovom trenutku je važan kup, odnosno trofej ili ne trofej. I dalje će o svemu ostalome će se razmišljati sutra.